Riječ je o manualnoj medicini. Šta znači manualna medicina? To znači da je riječ o pristupu disfunkcijama, ne patologijama, disfunkcijama tijela kroz proučavanje mobilnosti i motilnosti tijela. Motilnost je nešto što se dešava na razini organa, znači kako se organ sam spontano giba, a mobilnost je nešto što je imanentno, dakle, ajde da kažemo, lokomotornom sustavu. Međutim, i mobilnost i motilnost se može osjećati rukama, samo moramo razviti taj osjećaj.